dobro. Poslije govorite, poslije podrazno govorite. Dobro. Niko ne beži od toga da sam vidjeti, ja izgledam se sukrivac za sve loše što je bilo napravljeno tih 6 godina. U onoj domeni u kojoj sam sudjelovao. Zbor mještana se zna koga saziva ga ili načelnik općine ili predsjednik vijeća. Sad mi se ja sviđam da je bio prije 3-4 godine. Ili 3. Ajde, poslije podrazno, recimo što imaš još reći. Stvari što ima reći, poslije možete svi pitati, znači od ovih stvari, ovih misle znanja što sam ja napravio, znači platio sam po elektri da ne ugasi sve 40.000 kuna. Glavno izračunao sam što ovih manjih, što većih računa, 70.000 kuna je smanjen, znači taj dug ovih 10 dana ovih kratkoročnih obaveza koje su došle na napravu. To je prvo. Drugo, od ovih radova što sam ih ja ovdje radio, kad sam te ovo, gdje sam rekao da se popločila ova rupa ovdje sa kockama u centru i završio ova oaza i ova zemlja što se dovela i tako, to je račun 9.000 kuna plus PDV, taj račun plaćen. Od sviđe što se sadilo 3.950 sadnica, 3.200 kuna s PDV-om, taj račun je plaćen. Znači, jedna radova isto kao što je ona muzika ono večer kad bila ona klapa kaleta za onaj produženi vikend, kad direktor komunalnog poduzeća Sabuš 1 i 2, razriješio se i nadzorni odbor Sabuš 1 i 2 i donio odluku u toj proceduri da će doći na promjena na čelu turističke zajednice. To su te kadrovske promjene, od ovih ljudi još koji što su ostali, što dole čiste, to su dole Sandra Ortolan i Vedrana Baze, bio sam u županijskoj lučkoj upravi, ova brojila koja glase na nama sam ustupio njima, tako da će ti računi za struju, pošto oni tamo sklapaju te ugovore, oni će plaćati elektri, a stavit ćemo brojila za vodu na gatove, pa ćemo komunalno poduzeće očitavati tu vodu koliko se na tim gatovima potroši i onda će oni to plaćati županijska lučka uprava komunalno poduzeće. Brojila za struju, sad je u rukama pod županijskom lučkom upravom već 2,5 godine. Za sad je bilo da tu struju plaća, općina naplaćuje struju i plaća elektriku. Jučer je došao čovjek ovdje neki dan u petak, da je sklopio ugovor u županijskoj lučkoj upravi, a platio komunalnom poduzeću struju, a na gatu struje nema. Pa se je moralo vraćati novac. Znači, ako neko upravlja lukom, onda je normalno da i tu struju koji ti brodovi koji su tamo privezani, ugovorovi koji dolaze da snose troškovi, da računi dolaze u županijskoj lučkoj upravi i da oni plaćaju. Dobro, ja sam rekao što se ja načemo. Možemo se prekidati, ali to možemo poslije raspraviti. Isto tako i za vodu. Sad će se sadovi na gatove, pa će oni plaćati ovo. A zakon je takav kakav je, izmjene zakona još nisu počele o lukama. Kad se počnu, sigurno će zahtjev biti da se ta luka opet prebaci u lokalnoj zajednici. Opet ugovor sa županijskom lučkom upravom, Ja sam sklopio ugovor. Pušti ga da govori što upadaš. Neka završi on svoje poslije, dajte odgovor. Pošto su WC i općinski, županijska lučka uprava će plaćati, znači komunalno poduzeću sad 3 mjeseca, što koriste PVC i od tih novaca ću ja recimo ove podmiriti plaću za ove dvije recimo što vane sad čiste, mi čistimo. A brojile ustupljeno njima. Jer mogu ja reći, Posti govori po koju. Poslije će biti rasprava. Reći da je do smanjenja zaposlenika moralo doći. Ja kad sam došao zatekao sam skupa sa mnom 21 osobu, od toga 3 na bolovanju. Znači, 18 ljudi isto tako. Ovaj
smanjivati o sebi pa i dalje, i bivša načelnica po zakonu ima pravo na 6 plaća, nije se odrekla, se vratila u ambulantu, pa je do kraja godine mora isplatiti 106.000 kuna. Nema novaca, ne isplaćuje. Znači, bile su 3 varijante, da se odrekne, da se vrati na radno mjesto dijele rada i da ode na biro i prima 6 plaća. Odlučila za 3 varijante. Zaista razvijaju ono malo što imamo. Sve na djecu. Raskinuo se još usput za milijone potpise na karticama, na ugovore za telefone, internete, za mobilne, fiksne, tako dalje. To je još bili ugovor neki potpisani na 24 mjeseca, 12 je prošlo, pa sad trenutno rade ponudu, daju fiksne i internet i mobilne, da se sve stave u jedne, da se napravi novi ugovor, da bude ušta. Trenutno ni ja ne znam uopće ko taj općinski mobitel uopće i koristi. Ja ga ne koristim, još ga nisam uzeo. Putni troškovi, ja sam išao 5 u 6 u Zadar, svaku sedmicu, ništa, reprezentacije je na nule, niste ne sigurno vidjeli da vode nekoga po restoranima, ni po žutu, ni po ravi, uzmite računa o lani pa ćete vidjeti, to ću isto na drugom zboru reći. Znači, što se tiče ovih radnih mjesta više manje, to za turističku zajednicu je u proceduri, to će se riješiti ovo lito. Što se tiče komunalnog poduzeća, znači direktora nema 7 dana i sad ja sam ovaj tjedan razmišljao i razgovarao s nekoliko ljudi koga tamo imenovati, na koji način raditi, jer to je trenutno tamo najveći problem. Znači od tehničke struke, od pronalaska stavljanja u red te vodovodne mreže, kanalizacijske mreže, pa do tog financijskog dijela kako posložiti tu financijsku situaciju, izvući se da to komunalno barem na ovaj način koji radi, barem ove tekuće račune koje ljudi platu smeće i vodu da završe na onom mjestu za gdje su namijenjeni i da se utvrdi neka kronologija financijska, znači nekakav plan bar do kraja godine dok se prvi udar ne izvrši, to je sad i porezna uprava koja se dužno nakon 36. oko 100.000 kuna, to sam zaboravio cifra duga komunalnog poreznoj uprave, 100.000 kuna što PDV-a, što poreza na dobit. I meni je bilo jasno da, meni je bilo najlakše u tom momentu bilo sad naći nekoga sa strane ili natječaj pa mu dati 1.000 eura plaću i zaposliti ga tu i pusti ga da radi. Ali jednostavno to nije moguće u ovom momentu jer prvi mi je problem da uplatnice ne mogu na poštu otići jer treba poštu podmiriti. A tu sad nema puno filozofije, jednostavno treba napraviti red. Ja ću vam reći, ja sam s nekoliko ljudi iz Kukljice razgovarao, pokušao sam da to budu osobe koje ja znam, pokušao sam reći da s financijama s kojima raspolažemo, već čega bilo što pitati. Ja sam uglavnom, ono što sam mislio, ja sam stvar, ja ne znam ili koliko čita tamo ili nije, ali ja sam se pitao. Mene su svi optužili da sam ja obstruiranje općinskog vijeća. Biti, ja sam jedini koji je htio da se obstruira općinskog vijeća i sve sam poduzeo u vezi toga. Na početku je Marin bio isključiv, predložio je sve svoje sa svoje liste, ja to nisam naravno mogao prihvatiti jer sam znao da je to omalovažavanje svih nas ostalih. Ja nisam mogao nikoga predložiti jer je Josip objasnio da ne radimo po trenutnom poslovniku Kukljice, nego po nekim napucima za koje ja nisam znao. Znači nisam mogao predložiti jer nisam imao 3 potpisa. Da bi se to ipak krenulo naprijed, ja sam pitao HDZ, hoće li mi dati jedan potpis. Oni su odbili. Pa
Pa sam neka njima da oni predlože, pošto ih je 3. I to su. I tako je vijeće završeno. Sad, ja ne znam, postavite mi pitanje na koji način bilo ko od vas misli zašto sam ja kriv što se to vijeće nije konstituirano. Ja sam tu pitao. Svi govore po publici da sam ja kriv. Marin, priča se da me je zvao, da me nudija. Marin je rekao javno da me nije nikako zvao drugog kruga izbora. Znači, niti me je zvao, niti je mene, niti bilo koga, da se dogovorimo kako to vijeće konstituiramo. I kad smo došli na vijeće, to vijeće nije radilo na poslovniku općinskog vijeća, nego na nekom drugom, ne po onome na koji sam se ja pripremio. I to je tako završeno. Eto, sad, ja sam to pitajte, kako sam to ja kriv? Koliko vas ima? Ja i nas ima 2. Koliko vas ima? 4, 2 su 6, iz njih 3, 9. Vas 4, njih 2, je li prolazi? Prolazi. Je li prolazi? I šta vam nećemo druga raspraviti? Šta imamo druga raspraviti? Ovo treba tu Boris, sad ja pitam, koliko ja znam, ti si se kandidirao na izborima za načelnika radi toga što si uglavnom bio protiv HDZ-a i što si htio raditi u interesu kupice, javnom interesu kupice. Sad si rekao ovaj čas da ti si izišao sa sastanka na kojem je trebalo biti konstituirano vijeće i tražio si HDZ za pomoć. Znaš zašto? Ne, vaj. Politički to je samo ubistvo. Ti je prva greška što si napravio. Ne drži. Politički to je samo ubistvo. Njih nisam mogao pitati za potpis, jer jedan vijećnik može podržati samo jednu listu. Prema tome, oni su kao moji koji bi se potpisali odpad. Niko od njih 4 se nije mogao potpisati. Nemojte govoriti ono što ne znam. Ali gledaj, ti si njima dužan, čim si pitao HDZ za jedan glas. Pa zato što njih nisam mogao pitati, kako ne razumijem? Ne, ja puno razumijem, jer ti si mogao imati svoje principe. Ovako, da vam rekam još jedan. To prvo mandatno povjerenstvo koje se trebalo osnovati, apsolutno nema nikakvu važnost nego da pročitam izborne rezultate. Apsolutno nikakvu. I ta mandatno povjerenstvo je završeno. Znači, nije bilo nikakvog razloga da se mi dogovorimo ranije kako ćemo konstituirati barem te koji će pročitati izborne rezultate. Dakle, sad pitam jednu stvar. Ti si tražio da se snima današnji zbor. Točno je, se sve sjednice snimaju, pa nema razloga da se snimaju. Sve sjednice, uključujući i sjednice općinskog vijeća. E sad, zašto mi svi kuhinčani ovdje zajednički ne odlučimo što je u javnom interesu kupice? Tako da mi više uopće... Samo interes kupice, ništa drugo. Da li to vijeće ima na jednoj strani 5 ili 6 glasova, bilo što. Mi u stvari, ako mi izjavimo što je javni interes kupičana, to vijeće postane irelevantno. Ko je to mi? Kupičani, evo, svi ovdje. Svi ovdje! Jebeš načelnika i izbore i biranje sve. Ne, jednici. Vaše stavova, kao Marin predložio svih svoja vječnika. Sve je rekao. Ajde ovdje na ovom skupu nađi jednoga ko je za tebe. Znači ovako je trebalo reći
Boško predloži 3 svoja vijećnika u mandatno povjerenstvo i da ja dignem. Gledaj, Marin Boško. A ja tebe pitam sad to, recimo, govorim. Apsolutno, jer koji je način? Pa ja nisam glasačka mašina, niti sam novca. Ja imam svoje glasače iza sebe i imam pravo glasati kako ja. A isključivost odmah isključuju. A vi, ja vam govorim ovdje. HDZ je dobio 30% glasova. Marin je u svom programu napisao. Doslovno. Protiv smo da se sije mržnja i da smo protiv svih onih samo zato što pušu isti rok. To znači, ako se ne varam, ja ako sam dobro tu rečenicu pročitati, to znači da treba uvažavati svi. Znači, vi ste protiv 30% Kukićana koji su glasali za HDZ i oni za vas jednostavno ne postoje. Zato što ste vi protiv jedne jedine osobe. Čovjek reforme. Ja imam svoje mišljenje o njoj, ja sam javno jedini analiziran njezin rad i javno ga prikaza i objavio. I sad vi meni ovdje držite lekciju. Nikakve bi ne drži lekciju. Ti si rekao. Ja sam vječan. Da li su oni znali? Čuti, vi što si struju dobi badave. Ima pravo da govori, Tiho ima pravo da govori, a ti se javi poslije njega. Ti se javi poslije njega. Znači, vi ste... Moje kuće si rekao. Ako Marin pobjedi da ćeš biti uz njega. I dao sam ti potpis. A on je protiv. A i sam se rekao moje kući da ti je interes Kukljica, a ne Gorana Poropa. Točno. Je, rekao si, dao sam ti potpis. Je, rekao si, sam si rekao u moje kući, evo Mino je ovdje svjedok, da treba nju. Odakle vama ideja da sam ja za Goran Poropa? Stavio si ovdje na plakat, sve si izvještaje stavio njezine negativne stvari. Točno. Sad mi recite, šta se sve dogodilo to samo od 1.1. ili od 3.5.1. od kad je Marin izašao iz HDZ-a pa do 15.5. Znači to se dogodilo, sve šta je bilo tamo to ćemo zaboraviti, to nije ništa. Nemojte mi to stavljati, molim vas mi. Ja sam moj javni. Moj javni prijedlog Marinu je bio ovako. S obzirom da se on isto, koliko ja znam, složio da ja budem predsjednik općinskog vijeća, da budem predsjednik općinskog vijeća, a da HDZ-u koji ima 30% glasova, to mu niko ne može osporiti, dobiju zamjenika predsjednika općinskog vijeća koji nema apsolutno nikakvu važnost. To je samo deklarativna funkcija koja uvažava 1/3 birača. Ja ne znam što je tu sporno i kome tu nešto smeta. Da se ta vlast kako podijeli, kako je bila na izbore. Znači, Marin bi bija izvršna vlast, način izvršna. Bio predsjednik vijeća. Što ima smeta HDZ koji ima 30% glasa da imaju zamjenika predsjednika koji nema apsolutno nikakvu važnost. Niti može sazivati sjednice, niti može bilo što raditi. Znači on je samo uvažavajući 1/3 birača HDZ. A vi ste odrade puno od vas i do jučer u HDZ. Nema. Kako nema veze HDZ? Koji ljudi? Sad ste me povući za jezik, pa moram nastaviti. Nadovezat ću se na ove, samo da pitan, jer se plaća struja i voda sad na Katoliku? Jer se naplaćuje? Struja i voda na Katoliku se naplaćuje? Ko je naplaćuje? Ko je naplaćuje i na koji način? Ja sam čuo da se ne naplaćuje.
Ja sam čuo da se ne naplaćuje. Ovo što je rekao malo prije za struju vodu. Sad ću vam nešto reći. Nemojte sutra reći da niste ništa znali. Marine, ovo što si napravio, to je protuzakonito. Ti nemaš ovlasti da daješ vodu i struju koje je komunalno vlasništvo nikome, bez općinskog vijeća. A sutra dan, mi smo izgubili luku, jedina kontrola luke su još struja i voda. Kad to izgubimo sutra, onda nema nikakvog više razloga da to ne ide u privatne luke. I ići će u privatne luke. Ja vam sam javno govorim ovdje i nemojte reći da sutra niste znali. Ja ću služiti na struju. Sutra, jedina kontrola i šansa da je vratimo nazad je struja i voda koju je općina napravila, to su oni odmalići. Kad sutra to izgubi, kad sutra to uzme Slavić, više nema nikakvog razloga da ne da bilo kome to u koncesiju. I to će vrlo brzo ići u privatne ruke. Ono vas je ovdje, nemojte reći da sutra počinjati. Treća stvar, u ovo selu, meni nije smetalo što se u predizbornoj kampanji svašta lagalo ovdje. Moj obraz je čist, neka stvar kreće, ja znam nešto došlo. Međutim, ovo nakon predizborne kampanje šta ide, to je više degutantno. Ja to više ne mogu podnijeti. O meni, a i sve ostalo. Govori se, Marije, sudi se priča kako sam ja sam sad objasnio kako ja nisam kriv. O općinskom vijeću i svemu ostalo. Marin je, ovako sad ću to Marine javno reći, meni si rekao uvoć, da je načelnica zvala vodovod danas za tvoj uvoz. Meni je to toliko bilo bolesno i nevjerojatno da nisam mogao izdržati, nego sam nazvao direktora vodovoda da mi to potvrdi i on je to potvrdio, ali negativno. Rekao da to nema više veze s ničim i da to nije istina. Jer to je istina ili nije? To istina nije. Barem ja imam ovdje njegov mobitel, ako neko treba, možete ga svi nazvati, pa ga je li istina da dolazi do Hrvatski i Kare Nočević i dakle, mi brzo skoro imamo 3 gostovanja ovdje. Iro Katanski Bend i Kare Nočević i Marija Večić i ko zna koliko će ih to. Sve se to održava ovdje i to će raditi uredno će to počita plati sa 3,5 milijuna kuna. Kaže da će imati gostovanja Knin, Kari Ročević, šta ja znam, Roka Tanski, Marija Bačić, sve će to općina. Meni je to drago, lijepo je to vidjeti. Samo ko će to platiti? Narod. Znači, mi ćemo platiti, a neko će profitirati. A ti si prednavo svaku večer muziku ispred doma u kampanji. Ko je to, super je to, ali neko onaj... A da ti ja objasnim ovo što ljudi misli da su dođu u dane. Ovo što si ti rekao malo prije za vijeće. Ti se nisi prigrlio u Marinu. Ma nije mi bilo. Čekaj, sad da ti ja objasnim, neka ljudi čuju. Stani. Ti se prigrlio Konobatici. Ona ima 3 vječnika, ti imaš 2. To je većina. On ima 4. Dobro. Ti si napravio dobar plan. Šta misliš? Ti si predsjednik vijeća. I imaš iz HDZ-a kao predsjednika. Vas je 5. I na sjednici donosite odluke. Da, i sve po vašu, ništa po ovi četvorice, ovi drugi četvorice. Ništa po njihovu. Vi radite kako možete, znači da ste vi kažete u općinu. A njemu treba 2 i tvoja 2 su da dovoljna i to se rekao u boje kućima ćeš tako napraviti. Sram te i svi bilo. Rekao si da si ovdje da što voliš kukicu.
ja sam ovdje starosjetio kupice, radio kako živ za kupice. Svaka zlica mate me veseli u kupici. Ja sam obišao ovo što je ovo sad završio ovdje i uživao sam na ovo obilačkom i dalje kad se radi. Svaka zlica mate me veseli. Moja ruka će uvijek biti dignuta za dobrobit kupice. Ali protuzakonite stvari neću nikako... Skrenio si iz puta, prijatelj. Ja? Jesi. Ja skrenio s puta. Skrenuli ste vi s puta što gledate neki svoj tvori. Ja sam spomenuo neko ime, jer sam druga pričamo o otvorenom jednom javnom rezu. Ovdje imamo više žestoke rasprave, ali stanimo na to ja sam najmanje sastavio prije 15 dana što bio nesučutavanje, ali dogovor Boris i Marija. Između ostalog, Boris je rečeno, ja sam Marija, sa tvojim programom ne snažem, jer nije kompatibilna mojim. Ali isto 10 minuta koje toga je rečeno, ja želim da bude predsjedničko vijeće. Ono što malo ti je rekao Željko, to je istina. Ne možete sprovesti nešto, a imate druge za predsjedničko vijeća, to neće imati bilo da bi se sprovesti. Ja ne, ali treba postati dogovor. Ja sam to skup rekao, vas sam vas dogovor. Vas 3 činioci poslovne. Ako se možete znaš koje. A što će biti? Ne znam, ovo je naš, sada vidite. Neđe se možemo izgledati. Ali ja nisam nikad za konkretno. Što se tiče ovoga malo prije što rekao Marija je došlo u jednom velikom točku. Kad bi Marija mogao reći, na koji način znači što je krize, u kojem periodu na koji način. Radi njegovo. Ali imate pravo sve govoriti. Ajmo dalje. Ajde ljudi, govorite. Mi negdje sam stavio neki pogled stvarne situacije. Dosta je što još toga što prolazi. Koliko dugo će trebati po prilici, po svojemu nekom, recimo, ajde. Jeste u videnju i 3? To podmirku treba 3-4 godine. Ne, za podmiri da. Čisto da ima jednu informaciju koja je stvarna situacija. Ako si pogledat sve knjige i pronaći kako, zašto, što, to ne ide u mjesec dana. Stvarnu situaciju sad rekao. Stvarnu situaciju. 5 miliona. Ali gdje je taj novac otišao toliko veliki? Kad se nije plaćalo ovo, nije ovo. Da li su se neki obavzi tako ti mi govorili? Da je složio? Ako je rekao da je namjenski trošio novac, zašto ga poslati isti par, da je rekao plaćaš smišljava, plaćaš da je nešto a nisam smila, rekao plaća. Postoji direktor, postoji nadzorni odbor, postoji skupština. To se ide u zato. Marija, ja imam pitanje. Kako Kuplica stoji sa zakonom? Da li je Kuplica odredila što je pomorsko dobro, da li ima zakon, što je pomorsko dobro u općini Kuplica? Da li se zna za kraj? Da li su provedene zakonske odredbe na osnovu koji se mogu primjenjivati UPU, pomorsko dobro i tako dalje, ili je to zanemarno? Jer ja imam odvjetnicu i ona mi tvrdi da Kuplica toga apsolutno nema. Znači sve ove godine dok je bila načelnica Kolopa, to njeno vijeće, općina nije uspjela sprovesti niti zakon o pomorskom dobru u općini. Iako je to direktiva bila od vlade u Zagrebu da se sprovede, niti je sprovela odredbene zakonske odredbe za sve upuje koje je napravila. Gdje tu stoji? Kuplica ima 20 km katastarske obale
nigdje ne postoji službena granica pomorskog dobra, osim što postoji ovo lučko područje koje je obilježeno u luci samo Plaveš, a granice pomorskog dobra službeno nema nigdje. Još jedno pitanje, kako je onda načelnica mogla odobravati uvuje za, recimo, turističku ugostiteljsku zonu kod Foča ili Veliki Karandun, bez da je odredila što se može graditi na pomorskom dobru? Je li za to bila odgovorna načelnica ili općinsko vijeće koje je radilo što se? Pravda, pitanje, točno na to ne mogu da odgovorim. Ako se napravio neki uput zone, a nije bila granica pomorskog dobra, znači taj uput ne valja. Legalno. Moram provjeriti, u ovom momentu ne mogu da. Zašto općina na brzini objavljuje javne rasprave za turističko-ugostiteljske zone u općini Veliki Karandun za vrijeme božićnih i novogodišnjih praznika i zadnja javna rasprava je napravljena 18. siječnja ove godine. Do danas općina nije dala izvještaj o javnoj raspravi. Procedura nije poštovana što se tiče zone Kučavog i ja sam to zaustavio, ide ponovo na uvid i javnu raspravu i ljudi koji imaju zemlju će ovdje ponovo o toga razgovarati. Znači ja to dalju proceduru nisam. Dobro, evo recimo, ja sam bio jedan od tih koji je priložio prigovor na javnu raspravu. A koliko znam, i Boris je isto priložio prigovor, ne samo na Veliki Karandun, nego i na Foču. On se natječe za načelnika, ali on od općine ne dobija odgovor na njegovu pismu. Zašto to nisi ubio? Zašto nisi tražio? Jer ti trebaš znati zakon, bez da ti neko kaže, da u roku od 30 dana nakon završetka javne rasprave općina mora imati izvješće o javnoj raspravi. Do danas općina za to nije napravila. Ne, to ja ne moram znati, to Josip mora znati. Ali Josip je ono što načelnici. To ja ne moram znati. A kako ja znam? Sad imate, mene zanima. Aha, a zašto sam da dao prigovor? A ne da me ne zanima, mislim nije vezan, čekam da dobijem odgovor, ako neko postaje pitanje, možda da ovo što nije. Pa ne, ja ti si u svojoj točki jedna napisa. Protiv smo rasprodaje jedan Luka. 6 mjeseca se ja tebe naslušao od nove godine do sada, kako Goranu Konopa treba istirati iz sela, kako je štetočina, kako je treba zatvoriti, kako je treba Zašto onda govorim? Sad ti za mene isto što i ona, imate 5 ruku, konstituirajte vijeće. Zašto onda po selu pričaju da se mi ništa? Ja svi pričaju. Prvi put kad je Boro ima svoj zbor, bilo je ovdje možda 70 ljudi. Ja sam ga fino pitao, Boro, ne budeš načelnik, to biti vječnik. Odgovor je, neću biti vječnik, fino se nego neću biti vječnik. A ja sam rekao, onda ste vi pobrkali ronči, jer vijeće je problem. Mi smo imali u vijeću, ja sam i vječnik 6 godina. Mi smo imali u vijeću, 8 ljudi nije progovorilo nikad niti jednu riječ. I samo su dizali ruke i ono što govori tome, Marin je mi tamo, odlučilo se ono što se dogovorilo, se odlučilo, bez obzira, ja sam bio i pukovnik tamo, ali donosile se odluke tako, većinom glasova i što je dobro, to je većinom glasova. Čak su se pisali i lažni javni izvješći. A ove pare što su plaće, gdje su te pare počeli? Ljudi su platili, ono nije imaš vodu, gdje su? Mi smo dupni. Ide se na Vegeru, idemo na vječnici proslaviti. Ako gajde su nešto trogina polu, malo ovdje na Rijeka to proslaviti. To imamo ljudi obrtnike koji su tu, da se skupno su ljudi na razgovaru. Ide se u Pašman, ide 10 babite, 40 ljudi ide u Pašman na nisi rekao na nebi nije. Pravo će biti predsjednik vijeća. Imaš 2 mandata. 2 mandata. Marin ima 4 mandata, neće imati nikoga uz ni do predsjednika, ni što ti predlažiš, dalje, do predsjednika. Ja sam rekao nekog iz HDZ-a. Zašto? Ja sam ti na sam sam ja zašto govorim. Ne lažem. Ja imam snimljeno dobro, spomenuo sam ga jedan Dario je treba, vi ste predložili Darija. Vi ste predložili Darija,
i ti opet nalaziš kako to nije po poslovniku. Pa ne vodi da Josip vodi da je ona žena koja je to zato nadležna. I opet ne odgovara. Ne može, zato što tebi ne odgovara. Tebi ne odgovara. U tome je problem, a nije problem, nisi ni ti problem. Kad sam ti ja sam rekao neće biti vječnik, ja sam znao što neće biti vječnik. U vječniku bolje da su ljudi i da je više stranaka, ali neće treba raditi za misli. Ali vode se nešto skupilo u drugu i ovo vječe je trebalo sastaviti i trebalo je krenuti raditi, ali dogovor tvoj i dalje ide tako. Ovako se zna. Dobro, da ti odgovorim. Ja sam istina da sam rekao da neću biti vječnik. Međutim, kao odgovorni čovjek i s obzirom na situaciju u Kukljici kakva je, ja jednostavno ne mogu, a da ne budem. I ja ću se ovako, ja nisam protiv njega. Ja nisam ni protiv njega, ni protiv. Moj program, da se dozvolite, nije kompatibilan ni s njegovim, ni sa HDZ-om. Ja imam svoje mišljenje o HDZ-u. Moj program, čekaj, dozvolite. Moj program nije kompatibilan ni s jednim, ni s drugim. I ja ne želim ići ni s jednim, ni s drugim. Ja u prvog dana govorim da je moj program za Kukljicu. Ja sam uvijek govorio od prvog dana da ću podržati sve odluke koje su u interesu Kukljice. A one odluke koje budu protiv interesa ne su nikad podržane. Prema tome, ja ne moram ići s njenu koaliciju da bi ja njemu bija zakrpa i da bi dižao ruku na sve što on predloži. Ja sam tu da budem, što bi rekla Stipe Mesić, korektiv. Ako bude to dobro što on predloži, ja ću biti izuzeti. To nema nikakve veze s ovim što vi govorite. Nikakve veze. Ja ne želim ići ni u koaliciju HDZ-om, jasno to govori sada, jedan put za uvijek kažem. Niti želim ići u koaliciju sa Marinom, jer naši programi su dijametralno suprotni. Ali to ne znači da se vijeće neće konstituirati, da neće raditi i da ja neću raditi za dobro odakle vam uopće ta ideja. Što je mislim da je na neki način? S tim ne možete. Evo je čak dati manji svoga predsjednika vijeća. A nije i dobro ti govorio. Ako ima većinu nekako. Po novom zakonu, koji je stupio na snagu u prosincu 2012. godine, vijećnik postaje vijećnikom onog dana kad općinsko izborno povjerenstvo objavi konačne rezultate. Tim danom on postaje vijećnik i ima mandat. Sam čin prisege je nekakav svečani čin kojim on priseže da će ovom vijeću braniti Ustav i zakon Republike Hrvatske. Tako da oni su svi vijećnici, dakle, ali vijećnici u onom smislu kad se... Dakle, kada prisegu i kad bude... A vijeće je konstituirano u onom trenutku kad izabere predsjednika općinskog vijeća. Vijeće treba konstituirati kako tako, ja sam rekao da je dobar sastav vijeća. Vas ima 2, 3 i 4. I da se radi, ali ko se ne bude raditi, ja sam rekao, ja sam u svijetu 6 godina. Ljudi sam tu po mjesec zajednicama, uvijek nekao kad sam došao. Ali dođe na vijeće, svako vijeće ću doći. Svi ovi vi budete samo na vijeće. Ali svako vijeće, kada ja budem slobodno, ja ću doći na vijeće, vidjeti da vidimo. I znaju i svi ljudi. Još sam se nije znao. Niti jedan zaključak vijeća se nije. Mislim, to sam ja zahtijeva da se svako zaključak vijeća i mislim na oprostu slučaju. Ja bih željela da vi provjerite. Čula sam da su 10-ak obitelji prikopčane na struju na općinu i vodu, a prisustvovala sam krađi vode na grobu. Pa vas molim da povedete računa. U Devra ima puno ruka, jer ono isto Kukljica. Ali nažalost, voda nije. Svako napravi kuću skopa i niko ne zatraži. Koji moju rupu ispred moju kuću. Je.
programi ostvariti i silom željeti da budu ovi vijećnici, ovi, oni, od toga nema ništa, nego kao što je rekao otac od Ivone, skupiti se, zajednički raditi i raditi na tome da ove dugove vratimo. I biti svi jedan uz drugoga, a ne ovako, ja imam 3 vijećnika, ja imam 2, ja imam 5. Složimo se, budi vijeće, nek se stvori vijeće, radimo i vraćamo dugove, jer mi ćemo sve izgubiti, čini se meni i vodu, i struju, i ne znam što. Ja mislim da ovaj dug koji mi imamo moramo biti svjesni da će se vraćati 3, 4, a možda i 5 godina i da ne možemo sada lupati samo po marinu i očekivati od njega nešto, nego svi se zajedno skupiti i raditi na tome da ova općina kakva je, da je opstane. A od programa i ovih, ja mislim, zadnje 3-4 godine da nema ništa, bori se, možete se trsiti, lumpati, ne znam što raditi, nećete nijedan moći program ostvariti, love nema! Pričaš kako te Mari poslije drugog kruga nije savjetovao, kako nije s tomom razgovarao i te stvari. Ti si Marina počeo blatiti još prije izbora. I sam si ovdje rekao... Počeo si govoriti, počeo si odmah u početku govoriti kako je mlad, kako je neiskusan, kako on treba još da počeka. On je 6 godina u politici, a ti nisi ni jedne, ti nisi ni jednog dana, ti jesi kapetan, svaka ti čast, ali on je u politici 6 godina i on je stekao nešto iskustvo. Ja mislim da je iskusni političar od tebe. Željko, od tih priča nema ništa. Ti bi se očito reći da je trebao se prigrliti Marinu i već bi vijeće radilo, bilo bi se okej. Ja imam pravo mogu Dakle, ja imam 35. Poslušam mi se. Imaš životno iskustvo, imaš dobro si prošao. Nasuprot Marina koja ima 6 godina, 5,5 godina radnog staža u ovoj općini koja je napravila ovaj put. Pa valjda ja imam pravo reći da je, nema pusti čekaj da završim. Ja nisam rekao da sam ja protiv njega, ja sam rekao da ću podržati. I sad to još jedan. Ono što bude dobro, to ću podržati. Da se rade nezakonite stvari. Kao što se radi recimo sada s kafića Divu, to neću podržati. Jer kafić Ive radi protuzakonito, ako niste znali. Radi protuzakonito jer nema pravo onda biti. Ja nemam ništa protiv toga da on tamo bude, ali na zakonski način. Tako da se zna, to neću nikad podržati. Nego želim da zakonska procedura se u svemu poštiva. Ovo što mi sad vićemo ovdje, sve je to lijepo, dok se ne tiče nas. Kad radimo nešto za nas, kad je protuzakonito, onda je u redu.
Ali kad onaj tamo radi protuzakonito, onda ne valja. Onda je on svakakav načelnik je ovakav, načelnik je nakav, radi on, radi on. Ali kad radi to nama, onda je sve to u redu. Meni to ne treba. Ja ne tražim ništa, nego da se radi po zakonu i za to ću se boriti. Svim silama. A imam znanja i još uvijek imam volje. I nemojte mi govoriti da ja dižem ruku kako hoću, jer ja neću. Nego mislim da imam dovoljno svega iskustva i obraza i časti da to mogu. I nemojte mi vi govoriti kako da glasam. Glasat ću onako kako ja mislim da je najbolje da a ne onako kako bi te vidjeti ili neko kome je tako da znate i kako toga se do zadnjeg dana. Kod bude vidjeti. Ti kad si u vijeću ti možeš se slagati i ne slagati se da u vijeću. Ti si zapovjednik si na probi. Voliš, ti si zapovjednik bio na probi. Prvi oficir je za tebe bio, on nije donosio nikakve odluke, nije sudjelovao, ti si bio glavni. Tako li glavni u općini. Svak za svoj posao odgovara. Niko za nikoga ne odgovara. Svak za svoj posao i za svoje odluke. Reći da ste te rekla kazala svijetno, meni sam nisam to rekla kazala. Dobro, ako se nadam da njima to cijelo znamo. Meni interesira, da je Marin mlad kao takav, sigurno većina mada nas isto vjeruje da je mlad na budućnosti želi napraviti jednu fiskalnu kontrolu, će odlično treba. Jer ovo što je do sad bilo, to je bilo kako. Meni samo interesira kad vi kažete da vas interesira interes kućica. Koliko je taj vaš plan različiti od njegovog? I sad momentalno nemamo šolti za ništa. Sad se treba skratiti troškove, uvesti nekakva kontrola. Meni se interesira, ako je to njegov cilj, koliko je vaš cilj kući od toga da bi sad mogli to uspješno praviti što da? Pošteno pitanje, evo sad ste dali pošteno. Jeste vi čitali Marinov program? Jesam. Jesam. Onda ste vidjeli da Marinov programu nema ništa nego smanjivanje davanja, komunalna naknada 1 kuna, nećemo plaćati ovo, nećemo plaćati ovo, biće ovo, biće ono, sve jedino, ali ne, 5 milijuna kuna treba vratiti. Moj plan je bio recimo za kafić, da ostane u općinskom vlasništvu, da Kukljica dovede tu goste koji će i da i to je jedini način bio da Kukljica na ovaj način nekako preživi. Na onaj način na kako sam ja opisao. Međutim, ovaj način je drugšiji. Ovaj način je, ajmo da Kukljica plaća gostovanja, Kare Dončević je ovdje, a da Kukljica ide ne ja govorim o mom programu i njegovom programu. Uspoređujem program. To je usporedba programa. Njegov program je da isto to se događa, samo da neko plaća, a neko da ubere profit. To je isto to da ribar ide na more, uvati pun brod ribe, da nekome da proda i taj neko stavi šolde u žeće. Ja se štiva za ove vaše. Moja alternativa je bila da kafić osobe u općinskom vlasništvu, da općina upravlja s tim, da dolaze ove gosti stavna, kako je še rača. Tu i da 400-500 ljudi Aj u mobitel. To sad nisu znam, ja sam ti rekao sam ti ništa prošli puta, da se bude, bez obzira što bi ono 8 ruku je bilo ovdje gore u zraku i to se donosilo, znači već je 8 ruku govori. Mogu si reći, a program je kad bude, kad se formira vijeće, pa onda svi programi svi izaći, pa će i ljudi zvati se zbor, pa će i ljudi reći je li taj program dobar, nije program. Ako je tvoj program dobar, ja ću ga sigurno podržati. A 90% ljudi ga podržati, ko je dobar za misli. Dobro, da. Mogu završiti samo. Ja sam legalist, ja to poštivam. Ja sam vješnik, ja da mi to uzeti. Se je, da je,
jedni te isti. Polako. Ajde da počmi s... Evo ovako, neću biti previše. Reći što mislim kako mi sebe. Malo da te čujemo. Nema mikrofon. Niko od neću. Znaš ti govori. Nema, ja prije da sam volio od učinja, pa ne bi se padalo riječ, a ne ovako neko ne bi prošao iz mene. Cilj najviše sastanka ovdje, po mome bilo samo problem vijeća. Ništa više. To je bilo. Kako, na koji način napustimo vijeće. Poslije kad propustira, ima vremena da podraži ljudi. Kao što je sastav, da se izdesu sve što je se dešava što je bilo. Mi to se ovdje po jednom problema, a nas su drugi problem. I nas će treći problem. Mi trebate, vi se nas koji saslušali, neko govori po njih. Vi se treba, deški dragi da govorite, na vama je, vi ste dobili povjerenje od ovog naroda. Na vama je da to povjerenje opravdano. Ne smo mi sad koji će vam praviti grešku, ako dođe, da se vi ne konsultirate, pa dođe, pa i 30 se ovdje načekati, pa će biti novi izbori, dođe 350.000 kuna troškovi, to je još veći problem, pa i troškovi. Onda se pitanje šta će biti onda. I pitanje šta se dogoditi. Da će ovdje odgubiti uopće. Ovdje se ugasiti. Vi ste koji trebate sjesti. Trebate naći kompromis. U svijetu postoji svaki kompromis. Bez kompromisa nema života i ljudi moji. Neko će izgubiti, neko će dobiti. To je taj kompromis. Ako vam ide našte međusobno, neće daći među nama. Drugo, Marjan, ja nisam ne volim koliko se rekla da su troškovi uopće. Koliko su troškovi uopće? Samo će staviti. Evo ovako. Zašto mi nismo samo kritični? Ono počeo se. Zašto želimo govoriti sve što je vajno? Ali zašto ne kažemo da ni mi vajno? Da ni mi plaćamo vodu, struju, komunalije na vrijeme, da li mi stavimo troškove da uopće ne može plaćati? Pitanje koji ljudi plaćaju? A recite mi, koliko vi obješteno na općini? Ja ništa. Koliko se ja čuo da ima 650 ništa kuna dogovarati? Jer to je isti. Ante, ti si bio u nadzoru odboru Sabu, čuo da bi trebao to znati. Tako ti kažu vas. Ti kažu, ako sam bio u Sabu, sam bio u vijeću. Tako, ima to bolje pregovanje. Ima to bolje pregovanje. 650. Da su ljudi dužni općini. Koliko je novac? Neko je sad želo. A u čemu kupite sve? Digni se Marija. Koliko narod duguje općinu? Komunalno poduzeće, a mi se vlasnici komunalno poduzeće. Komunalno poduzeće, koliko djebu? Zašto niste to kad se ja bio na vijeću? Ja sam inzistirao da se svi na oglasnu ploču znaju koji ne plaćaju. Tako je. A 30% ja to znam. Ljudi nije plaćao. Ne struju da, nego vodu, komunalnu naknadu. Zašto ne jedan puta ne izlistate te ljude filu na ploču? Ako niste u stanju naplatiti vaša potraživanja. Ja sam bio prisutan u kancelariji načelnice, kad je bilo 118 stolica. Ovo je sada ovrhi i oni koji plaćaju. Ja je svaki mjesec dobija. Svaki mjesec je dobio. A plaćam godinu na 10 godinu. Pa čekaj. A ti su ti žele. Ja trebam. A nisam je
državnoj obrani. Ja pitam cifru koliko duguju. Imaš ti vodke, znaš šta imaju? Sigurno... A je, to što goš sigurno 500. To smanji to što je učinio manje čovjek. Aj, to je vas, to je isto reći. Gdje sam te već slikao? Ajmo tišina. Alo! Iako nisam koji namjena godina plaćam porez i sve ostalo koji ima. No privatno mislim da imamo mi pravo nešto da kažem. Ja slušam gospodina. Kako nas ne interesira da kupi se ide naprijed. Međutim, ja i s tim riječi, kad slušam upravo riječi ADZ. Sve ćemo mi da kažemo zato nam ma ne radi se upravo. Pa gospodine, ako vidite nešto to dozavljamo, onda ste postavili tuđinom pika. I nema tu kada može. Nema tu čega, jasno i glasno. Prema toga, imate interes, kupite. Ako mi, koji smo tu veterani, imamo interes da kažemo, kupite. Prosite, treba li biti. A ja ne znam. Ne, pa ne, ja iz toga nisam čuo. Moram se jedno pitanje, kakav je plan za nas na Kendačine? Ja 40 godina načelniču povresku u Kendači. Kako mislite da vašem planu napraviti možda jedan od toga razložiti? Imate ga? Ne, čisto pitanje. Svojom nevizarskom vrstvom koji je izašao na izbore, on je bio to svi znademo protiv HDZ-a i na svom HDZ-a. Da će srušiti Goranu Pelić. Međutim, što se dogodilo sa Zanjevim? Ovi sada za ovih 2 mjeseca. Za svoji glasački listovi što je dobio Boro, 180, on je svima tima koji su mu dali. I ja sam. Ja ću reći iskreno da sam da isto za njega svoj glas. Neko dakle. Znači da bio je on meni ljozno lijep. I svima 180 koji su glasali za njega. 140, jedan sam. Druga stvar. A svima ovome gospodinu i mojoj unuki i mome sinu koji su bili na kandidatskoj listi, njima pogotovo. Njima pogotovo se davio Boro novost u lijetu. Jer ako si išao sa programom svom da nećeš, ti moraš biti dan danas reći. Ja neću biti u vijeću, po redoslijedu ide dolje. I neće biti ni Boro, ni niti Maja koja je treća, niti će dojti Milo. Četvrti ili Marinko, peti, šesti koji su kandidatski listi. Što se sramiš poraz? Ja da igram na karte, oprosti Boro, nemoj se smijati, mi smo prijatelji, mi ćemo i dalje. Ja da igram na karte, ja ga izgubim, protiv Šekija ili Vojmira ili Voga, ovako koga igram, ja samo jednostavno što je. Poraz je, ja sam imam gledati svoje piće i Idenića. To je to jedan. Drugima to je ista stvar, vidite, posprosite, poraz. Ni ti, a Gorana
zato sam glasao za tebe, a ne znaju. Sad čujete sve u Bravo, Ivo. I sada vi ne vidite, vi nemate, vi svoju sliku ne vidite pred sobom da ste izgubili poraz. Čega se bojava? Neću biti ja više, neću ja biti u vijeću, neću ja biti ni potpredsjednik, dopredsjednik, neće biti ni Dario Kvarnić, neće biti ni Šime Kupirov, nego će dojti dole, oni kići dole. Oni kupu svoje to bi tako za mene gledalo, to bi gledalo tako za mene kao građanina ili mjeseca ovoga. Bravo, Ive. Bravo, Ive. Eto tako. Mogu ja sad govoriti? Jer vi znate kako sam se ja kandidirao. Dakle, za oni koji ne znaju, ja sam se kandidirao kao nezavisni kandidat. I sad vam ovdje javno govorim da ne želim ići ni u koaliciju s HDZ-om, ni u koaliciju sa Marinom Boškom nezavisnih kandidata. Ja ne znam što vama tu nije jasno. Međutim, s obzirom, rekao sam, zašto ne idem u koaliciju, jer nam programi nisu kompatibilni uopće. Dakle, ako nisu programi onda trebamo napraviti jedan kompromis da se konstituira općinsko vijeće. Kompromis. On ima 4 vijećnika. HDZ ima 3 vijećnika, ja imam 2 vijećnika. Znači, trebali bi zanemariti trećinu HDZ-ovskih birača, to je mještani Kukljice, i eliminirati kao da ne postoje, jer nama se Gorana Poropat ne sviđa. Uopće nije problem u Ok, evo, kraj, završi ovo na Jurica. Vi ste član HDZ